Uvijek je čovječanstvo tražilo neku vrstu kamena ili neku vrstu sreće gdje bi sve probleme mogli riješiti. Uvijek su ljudi tražili neko središte svijeta, neki izvor zlatnika i svih mogućih bisera kako bi postali bogati. I kad čovjek razmišlja zapravo što je to, gdje čovjek može naći sigurnost i biti totalno na mjestu da znaš da nećeš promašiti život, onda to ostaje uvijek samo jedan odgovor: Bog je taj. Kad sam s Bogom, ja znam da ću preživjeti sve i najgore situacije. Kad sam s Bogom, ja znam da ću imati snage da izdržim u svakoj situaciji. I kad sam s Bogom, onda znam da nema tragičnih situacija. I ako ovdje na zemlji ne poživiš, ne znam koliko, uopće ni važno, gore ćemo se vidjeti i gore ćemo pričati na veliko. I ako ovdje ne popiješ svaku pivu i svaki kapi i kepi kako hoćeš, popit ćeš ga gore i stostruko ćeš imati i to badava. Prema tome, jako strahovito važno kako ovdje na zemlji živiš i što tražiš tu na zemlji. Ako tu tražiš sreću i tu tražiš da ostaneš dugo, nećeš ostati dugo. Ako tražiš da budeš tu samo sretan, toga nema. Ako tražiš da ovdje budeš bez boli i patnje, onda si tragičan čovjek. Ako ovdje pokušavaš da spavaš i prespavaš život, a ne da se boriš svaki dan iznova, onda ćeš biti nesretan čovjek. Zemlju treba izdržati, prijatelji dragi. Često puta mislimo da ljudi koji umru u djetinjstvu, da su to nesretni, nisu ništa živjeli, ja bih rekao da su najsretniji. Teško je biti čovjek. Jer patnje nisu samo u tome da nekad nemaš što pojesti i popiti, patnje su daleko veće, da iz dana u dan znaš da te čeka smrt, vreba na teba, ne znaš gdje. Nitko od nas ne zna hoće sutra biti živ. Sad kod nas može očekivati svaki čas, šta puta otići, kamo? Smrt te vreba baš na svakom koraku. Ne znaš hoće se snijeg negdje sleđeni spustiti sa krova, hoće li neki tramvaj doletati, nekom autu otpasti točak pa naletiti na tebe, stotinu stvari. Nikad ne znaš šta se može dogoditi. Hoće se nešto u tvojim žilama dogoditi, infarkt, evo ga. Prema tome, ovdje nema boravka. I ako se pitamo gdje je onda sreća, mogu li biti zadovoljan? Da. Odgovaram itekako. Možeš. Kad si s Bogom prijatelj, onda znaš da ti se ne znam što dogodi, ti ćeš živjeti i preživjeti. A ako si bez Boga, pa da ne znam kako ti se čini da uživaš i da imaš, ne znam kakve prijatelje, i ne znam kakve lobije, i ne znam kakve novce, ćeš izgubiti, ti nemaš života. Protiv smrti nema osiguranja. Protiv patnje nema osiguranja. Protiv toga da ti dolazi starost, nema osiguranja. Protiv toga da ne uspiješ često po tu životu, da ne proplačeš, nema osiguranja. Imaš osiguranje samo da ćeš unatoč toga pobijediti. I to je nada. Da ćeš unatoč toga što dolazi tebi, sigurno ćeš preživjeti. Sigurno ću preživjeti, sigurno ću preživjeti. Vidite, sjetit ćete se kad dođemo gore u nebo, kad budemo ovako razgovarali, onda ćete vi meni pričati: joj profesor, lijepo ste nam ono rekli. Na zemlji kad smo bili dolje. Baš dobro što smo dolazili. Vidjet ćete da su to najdragocjenije riječi koje možete čuti.